U povodu proslave Svetog Nikole u hrvatskom Jandrofu, smještenom na samoj granici Slovačke s Austrijom, održana je povorka Krampusa. Manifestacija je to koja se tradicionalno održava diljem Srednje Europe, a u ovom mjestu organizirana je po četvrti put. U stvaranje ove za hrvatski Jandrof nove tradicije posebno su se uključili članovi mjesne udruge Mladih Hrvata. Stefani Stelko. Ne brinite se, nismo zalutali u neki horror film. Došli smo u Slovačku, u hrvatski Jandrof, u kojoj je manifestacija Bijeg od Krampusa privukla brojne posjetitelje. Od Krampusa ipak nitko nije bježao, čak ni djeca. Pa smo se i mi usudili razgovarati s nekima od njih. Vidim, djeca su jako hrabra, djeca se ne boje više Krampusa. A, ne znam. Prije je to bilo tako da su se bojali, pa sad, ne znam, mala dica, nova generacija, ne znam. Možda su i Krampusi u novije vrijeme manje zločesti. Ovisi koga pitate. Jeste vi bili dobri ove godine? Svi su bili, svi. Sigurno ne. Puno smo, puno smo se molili da budemo mogli ovo napraviti. Da nas korona ne posjeti, ali kako se to veli? Povorka Krampusa karakteristična je za Srednju Europu, posebice Austriju s kojom hrvatski Jandrof graniči. U ovo su se mjesto Hrvati doselili u 16. stoljeću, a i danas čine znatan dio stanovništva te govore gradišćanskim narječjem. Iako povorka Krampusa nije dio njihove tradicije, organizirana je već po četvrti put. Ovdje u hrvatskom Jandrofu je tradicija Mikulu dosta velika, naš patron u crkvi je Sveti Mikula. A na tom onda gledamo da se malo pokažemo. Povorku su otvorile lokalne djevojke kostimirane u anđele, a zatvorio ju je Sveti Nikola. Iza svega stoji simbolika. Ovu godinu je si pripravio povijest koja kaže da na svijetu je na početku je na svijetu mir. Zato su prvi došli anđeli. Pak je se mir koji je bio u svijetu, je to tako kod i današnja situacija u našem svijetu je boj i se. Pak su došli Krampusi, sve se prevrnulo, došli su, pripravili su se ovu godinu novi pakovski zvon koji je rekao, koji bi kanio reći tu povijestu da ti Krampusi imaju još veću moć u ovom svitu, ali pak na konci i tako dobro dođe i opet je sve mir, a dođe Sveti Mikula i napravi opet da je sve na uredbi. Nakon stanke zbog pandemije, povratak Krampusa na ulice hrvatskog Jandrofa sve je razveselio. Danas je došlo kako čuda ljudi, kako se veselimo da došlo, znam da i tisuđi već ljudi, da ova akcija kako se ovdje drži va Jandrofi u četvrti put, noć Krampuso inferno, tak vako se veselimo, a va timu smo imali, znam da u 8 Krampusov je danas bilo, onda 2 grižnike, čas utjegli ta zvon, a onda je bili anđeli, ti je bilo teke u 8, a onda na Sveti Mikula, a ta je tako, no, najbolji. Dijelimo kuhanovinu, idemo punč, ona ciganska pečenka, to znate, ne? Onda ono baš je specifično za Slovačku, ona lokša, to je kao palačinka, ali sa krumpira napravena. I u to stavite neke jatra ili nešto takvo. To su baš te stvari. Napravili smo za malu manifestaciju za... Ma daj, dobro. Malu manifestaciju za naše sve društva. Znate, u našem selu imamo plesnu grupu i orkestar. Naravno sve za hrvatsku kulturu. I tako da se malo pokažemo da ovdje smo, da što radimo, koliko nas ima. Tu imamo malu našu, kako bi rekao, reprezentaciju. Naprimjer, jedna stvar koju tu davamo na javnost je da radimo adventne koncerte. Znači, tu se ljudi mogu nešto pojesti i pogledati šta je novoga, šta će biti. I toliko. Možda neki novi član se nađe svako leto.
Neki su se upravo zbog povorke Krampusa vratili iz inozemstva, poput Petre, koja sada živi i radi u Berlinu. Ja sam tek pred 10 minuta bila još u avionu. Došla sam iz Njemačke i veselim se što sam ovdje i ponosna sam da momci i svi što ovdje ovo uradili, sam ponosna na nje i veselim se da sam ovdje. Iako je povorka nova tradicija, Krampus i Sveti Nikola oduvijek su bili dio narodne predaje. Kad sam ja bila dijete, k nam kući su došli uvijek Sveti Nikola, Krampus i Anđeo, ali to su bili samo moji roditelji, ne roditelji, ali baka i moja teta i ujac, ali nije to bilo u ovakvom velikom, ovako veliko kao sada ovdje. To je bilo samo privatno doma, kod kuće, kod nas. Pa sad je to u velikom stilu, ali mislim da je to dobra priredba da se svi susrećemo i da i malo razgovaramo ovdje, jer samo ovaj program traja možda, ja ne znam, 20 minuta, ali pa onda još se ovdje svi družimo i to je, mislim da to je super za nas. Moje sjećanja na Krampuse su bili drugačije, to su hodili od kuće do kuće, Krampusi s Mikulom i s Anđelima. Ali jako smo se bojali kad smo bili mali. Što Krampusi rade djeci? Pa, i bilo je tako da su povezali s lancami, odnesli, ali kujne donesli, ali luka. Molik toga kako su bili dobre, ali nisu bili dobre. Kad su bili dobre, onda su ostali od Mikulo, Anđelo, čokoladu. Ove su godine Krampusi dijelili zagrljaje. Šiba je srećom odavno izašla iz mode, a najvažnija poruka za nove generacije, ona je o ljepoti zajedništva.